Nalazimo se u vremenu 15 dana prije glavne paše, to jest Bagremove paše u ovim krajevima. I to je ključan datum vremenski koji treba obaviti određenu radnju. U ovom slučaju ćemo demonstrirati kako ja to radim. To ja nazivam prvim zahvatom, prvim glavnim zahvatom. Za to trebamo pripremiti jedan prazan sanduk. Ja tu imam u ovom slučaju 6 satnih osnova i imam 4 izgrađena okvira. Evo, ovo su sve satne osnove. Evo, kao što se vidi, i ovo su 4 izgrađena okvira, lijepa, mlada okvira. Jer tu sad imamo ujedno priliku i da plodište obnovimo sače, sa mladim izgrađenim sačem, svjetlim. Pripremili smo još matičnu rešetku. Matična rešetka, to je jako bitno, treba sad za taj period biti zatvorena. Njezino leto je zatvoreno, tu je spužvica unutra, dakle pčele ne smiju izlaziti kroz to leto, nego samo komunikaciju vrše kroz matičnu rešetku. U tom slučaju matica će se nalaziti u trećem nastavku iznad matične rešetke, što je na svoj način puno praktičnije i sigurnije, a i s time ujedno osiguravamo veliko rasterećenje matice sa pčelama. Tako da će sve pčele ostati u sljedećem zahvatu ispod matične rešetke, odnosno tada će to već biti mreža kroz koju pčele neće moći proći, a osjetit će maticu i njezin feromon preko te mreže. S time ujedno ispriječavamo rojenje. To je jedna metoda poznatog našeg pčelara Josipa Belčića, nažalost pokojnog, jel, koja eto nije baš puno saživjela, ali je jedna od najboljih metoda. Evo pa krenimo redom. Otvaramo košnicu. Evo, kao što vidimo, ovo je zajednica na dva nastavka koja je dobro razvijena, izgradila je već puno ispod ove ventilacijske mreže, ona je povišena, tako da ona ujedno služi kao i neko sprečavanje za rojenje ako pčelar zakasni, ne reagira pravovremeno. A i tu i vidimo da je zajednica jaka. Malo ćemo je podimiti. Otvorit ćemo tu ventilaciju poklopac. Evo, kao što vidimo, to je mahom trutovsko leglo. Vidimo tu matične osnove. Evo, tu jedan, ovdje vidimo isto također, lijepo se vidi. Dakle, moramo obratiti pažnju, ovi još nisu zaleženi, da ne bi dole bilo zaleženih. Dakle, zajednica bi mogla biti u rojevnom nagonu. To ćemo odložiti na stranu. Maknut ćemo ovaj dim, samo da malo još ovdje podimimo lagano. Ja ću to ovako napraviti da najprije odvojim ova dva nastavka, jer moram ići u oba dva. Dakle, moramo provjeriti najprije da ne bi bilo matičnjaka. Ako su matičnjaci prisutni, još uvijek se možemo tom zajednicu posluži, to jest iskoristiti je za glavnu pašu, samo moramo obavezno maticu naći. Ja ću najprije ove satne osnove maknuti, ali evo imamo sljedeći nastavak, možemo njega iskoristiti. Njega ćemo staviti ovdje na pomoćnu podnicu. Dakle, izvadit ćemo tu jedan okvir, drugi sa strane, da si rasteretimo košnicu, da možemo normalno raditi u njoj. Evo, tu kao što vidimo, puno meda, nešto malo legla još i nešto malo peluda ima. Privremeno ćemo ga odložiti ovdje.
Evo, sljedeći okvir ima puno peluda, ima meda, taj bi nam okvir mogao poslužiti u treći nastavak, a da, evo ovdje vidimo ima puno peluda. Taj ćemo okvir staviti kao prvi u ovom trećem nastavku gdje će matica biti. Jer matici moramo dati i peluda i meda. Bagrem je razdoblje kad nema peluda, a zajednici će pelud trebati, a da ne bude pregrađen, neće moći do njega, u tom slučaju mora svakako se staviti gore. Dakle, stavit ćemo ga na prvo mjesto. Da vidimo sljedeći okvir. Vidimo, evo ima i meda, starog legla, peluda, ima i otvorenog legla ovdje, larve se vide još nepoklopljene. Da vidimo drugu stranu. Evo vidimo već matičnjak jedan tu. Tu je jedan matičnjak prisutan, dakle zajednica je u rojevnom stanju. Da, evo i tu također odmah uočavamo matičnjak. Još se nije matica izrojila, ona je tu prisutna, vjerojatno bi se možda i danas to dogodilo. Da, ovdje vidimo još ima i otvorenih matičnjaka u samom ćošku. Tu je jedan otvoren, jedan je zatvoren. Dakle, morat ćemo primijeniti metodu kad je zajednica u rojevnom stanju. Te matičnjake sada ne diramo. Njih ćemo reducirati kroz 5 do 7 dana, tako što ćemo eventualno jednoga ostaviti. A ostale možemo upotrijebiti za oplodnjake ili ih jednostavno porušiti i uništiti. Evo, vidjeli smo da i na tom okviru ima legla, ima i matičnjaka. To ništa još ne diramo zbog radi toga što ima otvorenog legla starijeg, pa bi pčele izvlačile nove prisilne matičnjake i ne bismo ništa napravili s time da sad uništimo ove matičnjake. Bolje onda njih ostaviti, oni su kvalitetniji. Evo, pčele su mirne, kao što vidimo. Evo, ovo je jedan okvir gdje imamo peluda i meda friškoga. E, druga strana još više. Dakle, toga ćemo kao drugoga staviti za onaj gornji treći nastavak. Dakle, njega ćemo prebaciti u ovaj nastavak, a ovoga možemo vratiti nazad gdje je i bio. Dakle, to smo sad riješili dva okvira sa peludom i medom. U ovom slučaju za ovaj zahvat tu treba još staviti dva okvira sa mladim leglom, otvorenim leglom. Što nađemo mlađe? I moramo maticu pronaći. Većinom slučaja matica se nalazi na takvim okvirima koji su sa friškim leglom, jednodnevnim i slično. Evo, tu imamo i meda, i legla, i peluda. Malo pogledamo da ne bi matica tu gdje je bila, mada tu ne bi baš trebala biti. Privremeno ćemo si i ovaj okvir malo odmaknuti da nam ne smeta. Idemo vidjeti sljedeći. Okvir je lagan, tu vjerojatno ima otvorenog legla. Da, vidimo, tu je još malo starog legla, okolo je otvoreno. Tu bi trebalo pogledati bolje, tu bi mogla i matica da se nalazi. Maticu moramo uhvatiti ili sa tim okvirom jednostavno prebaciti u taj treći nastavak. Ali najsigurnije je spremiti u ova klješta i na kraju kad je sve formirano, napravljeno,
osloboditi je. Dakle, rekli smo, taj ćemo okvir staviti u taj treći nastavak. I on će biti tu negdje oko sredine. Ovoga ćemo maknuti da nas smeta. Tu ćemo ga na drugo mjesto staviti. Mi bismo sada trebali još jedan okvir tako naći sa otvorenim leglom. Ništa, ovdje je med. Tu je staro poklopljeno leglo, pelud i med. Ovo je također poklopljeno. S druge strane također. To nam ne odgovara. Ovih 15 dana je jako bitno, jer će se ovo sve leglo izvaliti i osloboditi sače za unos nektara od bagrema koji u to vrijeme bi trebao početi. Tako da ćemo dobiti dole dva medišta slobodna. Evo, i ovdje ima dosta legla. Ima i otvorenog, s obzirom da nemamo sa više otvorenog, stavit ćemo joj ovoga. I te okvire stavljamo razmaknuto. U ova dva nastavka ćemo staviti u svakojeg po dvije satne osnove. Između meda i legla. Na treće mjesto. Istu stvar ćemo napraviti i u ovom najdonjem nastavku. Okvire zbijemo da ne dodiruju stjenku košnice, tu mora ostati slobodno 6 mm, ako je sve po pravilu. E sad pristupamo formiranju ovog trećeg nastavka, odnosno gdje će biti matica. Tu ćemo staviti ove, najprije ove izgrađene okvire. Stavit ćemo ovaj jedan okvir koji je malo, gdje je već izašlo jedna generacija pčela, vjerojatno, između ova dva okvira. Zatim ćemo staviti ove izgrađene okvire sljedeće sa svake strane po jednoga. I to će matici činiti njezino početno klupko, ta tri okvira prazna i ova dva sa otvorenim leglom. Imamo još jedan izgrađen i njega možemo tu negdje sa strane staviti. Satne osnove stavljamo na drugo mjesto, da budu dalje malo. Matica neka još stoji u klještima, dok ne stavimo pregradu. Sad ćemo složiti košnicu, malo ćemo ove pčele podimiti da se povuku, da ih ne gnječimo.
Stresimo ove pčele sa pomoćne podnice. I sada na ta dva nastavka dolazi matična rešetka bilo kojeg oblika. Mi imamo ovu limenu i kao što smo rekli, leto joj je zatvoreno. Na nju gore dolazi ovaj treći nastavak sa maticom. Kao što vidite, mi smo u biti tu zajednicu razrojili na umjetan način, sami, kada smo mi to željeli, bez obzira što je već imala matičnjake. Dakle, matica će ostati u toj košnici, s time da ćemo te matičnjake morati dole reducirati za 5 do 7 dana, kao što smo rekli. To se ne smije propustiti jer bi moglo doći do drugog rojenja. A kad reduciramo matičnjake, ona će se smiriti. Jednoga možemo ostaviti, možemo dobiti dole mladu maticu. A ovu ćemo sad pustiti da izađe. Evo je. Ona ode odmah unutra, naravno. Vratit ćemo ovu ventilaciju, hranilicu kombiniranu na njezino mjesto. I dakle, to bi košnica trebala biti pripremljena s time što moramo, rekli smo, reducirati matičnjake i izvrcati ovaj med prije bagrema, kad to leglo izađe. A za 15 dana to će sve biti spremno. Ovdje ćemo napraviti istu stvar koju tamo, stvari slično, s time da vjerojatno zajednica nije u rojevnom raspoloženju i pokazat ćemo situaciju da ne trebamo tražiti maticu, nego da matica sama dođe u taj treći gornji nastavak. Dakle, nećemo staviti odmah pregradu, već ćemo pričekati da se matica popne u treći taj nastavak i drugi dan stavimo pregradu nakon 24 sata. Ajde pa idemo to pokazati. Vidimo, zajednica je dobro razvijena na dva nastavka. Prvi zahvat radimo 15 dana prije bagremove paše. Trutovsko leglo. Nema znakova rojevnog stanja. Odvojit ćemo drugi nastavak evo na susjednu košnicu, čega možemo staviti. Izvadit ćemo jedan okvir van. Ima meda, zatvorenog legla, otvorenog. Ovo je zatvoreno, ima malo trutovskih i okolo je otvoreno vijenac. Ostalo je med. Tako i s druge strane. Privremeno ćemo ga tu staviti. Sljedeći okvir, to je bila satna osnova, evo, izgrađena i napunjena je nektarom. S druge strane također. Ovo je staro leglo.
Ovo je bio prazan okvir, matica ga nije zaposjela, već su pčele nanijele nektar. Bio je velik unos nektara, dakle. Stavit ćemo ga do boka, do ovog, a leglo u sredinu, prema sredini. Ovdje ima starog i otvorenog legla. Ovo je također sve pod nektarom. Eto, ima samo jedan dio malo otvorenog legla, friškog. I ovo je bila satna osnova stavljena. Isto je izgrađena i pod nektarom. Ova dva okvira su isto sa medom, nećemo ih dirati. Idemo dole potražiti peludne okvire i eventualno još jednog sa mladim leglom. Ovdje ima peluda i starog legla. Evo, vidimo ovdje slučaj kako je pčelica bila u cvijetu negdje, pa je žuto-zelena sva od praha. Evo, ova nosi cvjetni prah na nogicama. Njega ćemo malo tu ostaviti sa strane, da imamo mjesta da možemo lakše vaditi sljedeće okvire. Ovo je staro leglo i pelud. Malo ćemo ih podimiti još. Ovo je zatvoreno leglo, pelud. Evo, ovdje imamo slučaj da imamo jednodnevna jajašca. U ovom dijelu ima i peluda tu. Taj ćemo okvir staviti tamo u treći nastavak za maticu. Ovoga možemo vratiti sad da nam ne smeta. Ovo je težak okvir pod rukom. Dosta meda, ima i trutovskog, i radiličkog, i otvorenog. Ova pčelica je sva u crvenom cvijetu bila. I crveni pelud ima na nogicama malo. Tu imamo puno meda, zatvorenog legla i nešto malo otvorenoga.
Ovo je med. Počele su ga poklapat gore. Znači da je već zrelo. I ovaj okvir sa medom. Ovdje su ga više počele poklapat gore. I sljedeći je također takav. Dakle, mi imamo dva okvira sa leglom. Još se moramo odlučiti za peludne okvire sa peludom i medom. Tu ima malo peluda. Sami med. Da vidimo na ovom boku. Med. Dakle, nemamo izrazitog peluda i meda, nego imali smo tu na jednom leglu, ako se sjećamo, bilo je i peluda dosta. Morat ćemo njega upotrijebiti zbog peluda. Samo da vidimo još ovog bočnog. Evo, bočni ovaj bi mogao poslužiti. Ima lijepi vijenac peluda. Ima nešto zatvorenog legla. I vidimo tu pčelice svih razno raznih boja. Njega ćemo uzeti kao jednog od krajnjih. S obzirom da ima i malo legla na njemu, neću ga staviti baš kao prvog, stavit ću ga kao drugog. Evo, ovdje ima dosta peluda isto, ali ima i malo legla, ali zbog peluda morat ću potrijebiti ovaj okvir. Da, matica ima dovoljno peluda. Također ću ga pripremiti za drugo mjesto. Sada trebamo popuniti ova dva nastavka. Ovdje ćemo jedan okvir s medom spustiti dole, na bok. Do njega ćemo staviti satnu osnovu. Tako da će osnova biti prva do legla, a ovdje ću staviti na treće mjesto između meda i legla. Malo razmaknemo okvire, stavimo osnovu. Okvire zbijemo prema sredini da dobijemo razmak. Sada ćemo formirati gornji nastavak. Dakle, med ćemo odvojiti. Ova su tri okvira s leglom. Do njih ćemo staviti satnu osnovu. Možemo ga odmah vratiti na njegovo mjesto.
I sad trebamo popuniti ovaj treći nastavak gdje očekujemo da će matica sama doći. Dakle, uzet ćemo jedan okvir kojem je već leglo bilo. Stavit ćemo ga u sredinu između ova dva okvira sa mladim leglom. Svake strane okvira tih sa mladim leglom ćemo staviti jedan prazan, izgrađeni okvir. I preostaje nam satna osnova. I još ćemo ovaj okvir staviti tu do stjenke, prazan, i satnu osnovu. To sve tako, samo malo da pčele maknemo. Pčeli su svi izašle na sanduk. Vratimo taj nastavak na ova dva. Stresemo pčele. Poklopimo. I ostavimo 24 sata, kao što smo rekli. Sutra dan stavljamo matičnu rešetku sa zatvorenim letom. Jučer napravljena zajednica, pretpostavka da je matica u gornjem dijelu. Mi ćemo pregraditi taj gornji dio, treći nastavak od ova donja dva, sa matičnom rešetkom, umetanje matične rešetke. I rekli smo, matična rešetka mora također biti zatvorena, tu je sad spužvica da pčele komuniciraju s maticom samo kroz matičnu rešetku. Dakle, pripremit ćemo si matičnu rešetku na susjedni krov. Podižemo ovaj treći nastavak, stavljamo ga na matičnu rešetku i vraćamo na njezino mjesto. Tu sad imamo mogućnost, mogli smo i odmah provjeriti da li je matica gore, ali da ju ne bi tražili. Doći ćemo kroz 2-3 dana i provjeriti da li se u gornjem nastavku nalazi jednodnevno leglo. Ako je prisutno jednodnevno leglo, matica je gore. Nekoliko dana nakon što smo stavili matičnu rešetku, trebamo provjeriti da li je matica se zaista nalazi u trećem nastavku. To ćemo učiniti na sljedeći način. Skinut ćemo ventilaciju hranilicu. Izvadit ćemo onaj srednji okvir između dva mlada legla. Širit malo da ga lagano ga izvadite. Pogledat da li se u njemu nalazi jednodnevno leglo. U njemu se nalazi jednodnevno leglo, dakle matica je gore. Sve je u redu.
Evo, stavit ćemo dva okvira sa medom. Ovdje ima malo peluda na ovom okviru sa medom. Popuniti sa satnom osnovom. Oni će se malo uzbuniti, izaći van, ali će se povući ako je matica unutra. Evo, možemo i malo i ostaviti gore otvoreno, da lakše nađu put u košnicu. Evo, već se primiruju, vjerojatno matica unutra i one će sve doći u košnicu. To ćemo staviti malo dok se primiri, pa ćemo poslije ili pred večer najsigurnije premjestiti na željeno mjesto. Dakle, počela je Bagremova paša. Mi bi u ovom slučaju trebali sada gornji nastavak gdje je matica. Ispod nje se nalazi, rekli smo, matična rešetka. Pomoćno leto je zatvoreno, pčele komuniciraju kroz glavno leto i kroz rešetku sa maticom. Mi bi sad trebali umjesto te matične rešetke staviti mrežu sa okvirićem. To je ova mreža, gusta, da kroz nju pčele ne mogu proći. I ta mreža ima jedno malo pomoćno leto kroz koje će sad pčele iz ove gornje košnice, odnosno gdje je matica, izlaziti na to leto i komunicirati sa okolinom. Dakle, pripremimo si tu mrežu, stavimo je na susjednu košnicu, skinemo krov, malo ćemo podimiti. Skidamo, odvajamo, odnosno gornji nastavak sa matične rešetke, tako da matična rešetka ostane. A nastavak stavljamo na ovu mrežu. Tu je ostalo nešto pčelica, sad odvajamo i tu rešetku. Pogledamo malo da ne bi slučajno matica bila na njoj. I to moramo istresiti. Nju odstranjujemo. Ona nam više nije potrebna. Odvojit ćemo gornji nastavak od donjeg. Sada moramo izvaditi još med koji je zaostao, koji je star, koji se ne smije miješati sa bagremom. Evo, kao što vidimo, to je tu medni vijenac jak. Njega ćemo izvaditi. Imamo ovdje sipaonik i petu s kojom ćemo to lagano. Okvir stavimo u prazni nastavak. Idemo vidjeti sljedećeg.
sljedeći je prazan, ništa, može ostati. Ovaj također. Ovo su u sredini bila legla što smo ostavili, tu nemamo šta tražiti. Jedino možemo ova dva pogledati. Da, kao što vidimo, to je isto staro leglo, ima i peluda dole dosta. To ćemo vidjeti, možemo ga izvrcati ili ostaviti ovakvoga za formiranje nukleusa, oplodnjaka i slično. Okvir se može malo istresti i onda preostala pčela se izmete. Zadnji okvir je također stari medni vijenac. Dakle, ostalo nam je 7 okvira. 3 smo izvadili. Vratit ćemo samo 2 okvira i to ćemo staviti 2 osnove i rasporediti ih na 9. Formiramo medišta, dakle to će biti medište. Formirat ćemo ih sa 9 okvira. Malo ćemo ih razmaknuti, stavit ćemo satnu osnovu. Sada pčele lijepo grade i puno grade, pa je sad poželjno davati satnu osnovu. Evo tako, stavit ću je na drugo i na treće u ovom slučaju. Malo ćemo to razmaknuti. Možemo još i s ovim razmakom korigirati da bude točno. Dakle, rekli smo to tako. I sad možemo sljedeći nastavak također, vratimo ga gore da se pčele ne bune. Malo podimimo, ali mirne su. Evo ovdje imamo isto starog meda. Ima i peluda. Pogledamo zadnjeg. Da, on je također stari okvir. Ovo je prazan okvir. Tu su dalje bila legla. Stranu. Da, ovdje imamo izraziti peludnjak, medni vijenac. Evo vidimo. Također moramo izvaditi za stari med koji mi želimo miješati sa vakuumovim.
dakle tu trebamo također popuniti preostali prostor. Dat ćemo satne osnove. Ovaj izgrađeni ćemo staviti kao zadnji, pa možemo satnu osnovu staviti. Ovdje ćemo također razmaknuti. I imamo još jedno mjesto slobodno, pa ćemo još jednu osnovu staviti. Dakle, imamo situaciju sada, stavili smo dva nastavka medišna sa po 9 okvira. 9 okvira zbog toga što smo dobili i na uštedi okvira, a i navodno se dobije više meda, po nekim saznanjima dobije se više meda nego na 10 okvira. Okviri u tom slučaju su deblji, širi su dakle, pa ih je daleko lakše pri otklapanju rezati sa nožem ili sa električnim otklapačem, sve se skine. Imamo još tu situaciju da u to medište ostavljamo 1-2 matičnjaka. Evo to ćemo vidjeti na ovoj okviru, ovdje dole. Dakle, ostavimo 1-2 matičnjaka s kojima postižemo radno raspoloženje ove pčele dole, jer mi smo u biti napravili dvije zajednice, gore sa starom maticom i ova dole koja ima matičnjake. To ne smije biti više od 2 matičnjaka, ako je bila u rojevnom, da ne bi se izrojila. Dakle, 1-2 matičnjaka najviše. Mi tu možemo na kraju paše očekivati da će se ta, koji je matičnjak stari, da će se ta matica i oploditi. Da ćemo dobiti mladu maticu koju dalje već prema željama možemo zadržati ili premjestiti ili zamijeniti odmah ovu staru godinu. Dakle, evo, to su ta dva složena nastavka medišna. I na njih dolazi sad nazad onaj treći nastavak sa maticom i koji smo rekli ima dole onu mrežicu gustu, da pčele ne mogu više k matici iz medišta. Taj okvir ima, rekli smo, pomoćno leto, na njega će sve stare pčele izaći van na pašu, po povratku će se one vraćati nazad dole gdje su naučile, ali do matice više neće moći. Dakle, matica će ostati bez svih izletnih pčela. One će sada sve biti skoncentrirane na medište i sakupljanje meda. Dakle, sve ove dole pčele. Nema legla više mladog, nema ničega. Matica je gore. One imaju jedino zadatak da sakupljaju med i da ga spremaju. Počinje glavna paša, to je bagrem. Imamo zajednicu na 3 nastavka, imamo zajednicu na 2 nastavka. Dakle, ova se dosta dobro razvila, ova se nedovoljno razvila. Pa da bi što bolje iskoristili tu zajednicu, priključit ćemo jedan nastavak pčela i nekoliko legala ovoj zajednici na 3 nastavka. A od ovog ostalog, preostalog ćemo napraviti jedan nukleus, jednu zajednicu sa starom maticom i nekoliko legla i maknuti je na drugu lokaciju. A ovu koju spojimo pomaknemo na sredinu, tako da sva još naletna pčela se priključi ovoj novonastaloj još jačoj zajednici, da bi mogla bagremovu pašu što bolje iskoristiti. Evo, dakle, ići ćemo najprije ovu košnicu na 2 nastavka razdvojiti na 2 dijela i potražiti maticu. To nam je prvi zadatak. Evo, pčele su mirne, ne trebamo čak ni dima koristiti, ovdje ćemo malo. Pretpostavljam da je matica u ovom donjem dijelu, dakle, pristupit ćemo najprije traženju matice. Ovo je jedna okvir, to je bila satna osnova, izgrađenje, one tu već nose nektar. Legla nema na njemu nikakvog, njega ćemo maknuti na stranu. Ajmo pogledati ovdje, šta je na ovom okviru. Na ovom okviru imamo jako puno peluda i medni vijenac jaki.
Taj okvir bi mogli iskoristiti za novu zajednicu gdje ćemo staviti staru maticu, da joj osiguramo zalihu hrane i peluda, pošto će ostati sa mladim pčelama, jer maletna pčela će se sva vratiti u novo staro mjesto. Matice tu izgleda nema. Toga ćemo staviti također onu košnicu. Ovdje također jak pelud. Puno je peluda donijela. Maticu ne vidimo. Druga strana također ima peluda. Taj ćemo okvir isto maknuti kao drugi peludnjak u novu zajednicu za ovu maticu koju ćemo odvojiti. Tu je staro leglo, peluda, ima nešto i meda. Daj ćemo okvir ostaviti. Nekoliko okvira sa starim leglom ćemo ostaviti u ovoj zajednici da se te pčele izvale, da za sljedeću pašu imamo također jaku zajednicu sa puno pčela. Tu ima nešto jednodnevnog legla, staro leglo, evo vidi se da pčele popunjavaju gdje su izašle mlade sa medom. Dakle, malo i prostora imaju. Druga strana je slična. Maticu ne vidim. Vadimo sljedeći okvir. To je mlado leglo. Da, evo, to je matica. Uočavamo maticu ovdje. Tamna je, vjerojatno je već starija. Dakle, matica je ovdje. Maticu ćemo privremeno pohraniti u ove kavezić, plještava za maticu, i staviti je u hlad negdje na stranu. Dakle, sad možemo pristupiti slaganju ove pomoćne košnice. Tu imamo sad dva okvira s leglom, imamo jedan sa medom, jedan sa peludom. Med i pelud također imamo i s ove strane. Dakle, ostavili smo joj dva zatvorena legla i jedno otvoreno. Evo, to otvoreno ćemo staviti u sredinu. Dakle, moramo sad ovoga popuniti ovaj donji dio i ovaj prostor gdje je matica. Ovdje imamo ono leglo gdje izlaze pčele van i nektar je. To ćemo ostaviti za pojačati ovu drugu zajednicu. Ovdje imamo malo legla i meda, to ćemo također ostaviti ovdje. Ovdje imamo jedan poluprazan okvir, s jedne strane ima nešto nektara, to ćemo staviti u ovu. Ovdje imamo jedan također još prazan okvir, stavit ćemo ovoj matici. I ostalo nam je još jedno mjesto, to ćemo naći jedan lijepi okvir. Dakle, ponuditi ga matici da ga zaleže. Dakle, sad smo složili
složili tu zajednicu gdje ćemo zadržati staru maticu. Pustit ćemo je unutra. Evo je. Ona ulazi, poklopit ćemo je. I tu ćemo kosnicu preseliti na novu lokaciju, tako da se sva stara pčela vrati nazad na isto mjesto, da bismo mogli iskoristiti što više pčele za ovu novo nastalu veliku zajednicu. Ovdje imamo slučaj još da na bokovima imamo stari med poklopljeni. Njega bi trebalo izvaditi van, da nam bagrem ne bi bio taman. Vidimo da je to jaki medni vijenac starog meda poklopljenog i dole nešto peluda. I to ćemo, u ovom slučaju nećemo koristiti cipovnik, ništa, strešćemo ćemo ovako malo pčele i sa četkom preostale izmest. Na drugom boku smo rekli također imamo još jedan takav okvir. Evo vidimo ga. Tu matice nema unutra, dakle nema straha, ne može se štresti. Maticu smo maknuli. I stavljamo ova dva okvira koja su ostala na njihovo mjesto. U sanduku nam je ostalo na stjenki pčele. To moramo strest. Na ovoj pomoćnoj fornici također ima nekoliko pčela. I sada možemo spojiti te dve košnice u jednu. Napravit ćemo to ovako na sljedećem. Najprije ćemo si ovdje maknuti ovu. Odvojimo ovaj gornji nastavak plodišni, tu je matica, sa mrežom je dole, dole je mreža. Odvojimo sljedeći nastavak, tako da ovaj novo nastali ne bi baš blizu matice bio zbog tih feromona i mirisa različitih. Ja ću to u ovom slučaju napraviti direktno. Stavit ću između ova dva novi nastavak. Kao što se vidi, i ovi su nastavci također sa 9 okvira, to je jučer napravljena košnica. I vraćamo sad onaj drugi, sad je on treći, i na njega maticu sa mrežom. U stvari treba bi bio još ove pčele stresiti. Stavljamo maticu i košnicu pomičemo na sredinu gdje su bile ove dvije prije. Zastavit ćemo ovu traku, vaga koju koristimo mora biti traka na košnici. Za
napisat ćemo stajanje košnice, tako da znamo sutra dan. To je jedna dinamometarska vaga, prilagođena je evo u ovom slučaju za vaganje košnica. Da vidimo, to je 67,5. Pustimo košnicu nazad na njezino mjesto. Evo, vaga je praktična, jednostavna je. Lako se s njom radi, može se cijeli pčelinjak vagat. Ne stoji stalno ispod košnice, nije skupa. Na poklopac krova ćemo zapisati datum. Dakle, 25.67,5. Evo vidimo da je već vaga išla u ovih 5 dana iz 52,5 na 60, onda smo malo rasteretili ovo i sad ponovo s ovim nastavkom je 67,5. E, dalje ćemo vidjeti. Dakle, spojili smo te dve košnice, evo sada promatramo sa prednje strane kako se pčele ponašaju. Kao što ste vidjeli, nismo koristili nikakve mreže, ni mirise, ni papire, direktno smo spojili. Evo, kao što vidite, pčelice jesu malo do ovoga zbunjene sad sa novim položajem leta i sa mirisima, ali kao što vidite, nema tu grabeži, nema nikakve borbe između njih. Ove koje dolaze, dolaze vjerojatno s nektarom, one su prihvaćene, jele koja dođe s peludom. Malo je to sad trenutno zbunjujuće, ali već sutra dan one rade normalno kao da su one tu bile od prvog dana u jednom sastavu. Onu novo nastalu smo maknuli na drugo mjesto, svega nekih desetak metara dalje od ovog mjesta, tako da će se iz one još preostale pčele izletnice vratiti sve u ovu novo nastalu košnicu. Gore vidimo na gornjem letu na mreži da gotovo i nema pčela, možda promatramo tu i tamo koja pčela da će se vidjeti ovoga. Jer zašto? Sve su se pčele vraćaju dole na staro leto, s obzirom da one ne poznaju još gore otvor, sve se vraćaju dole i sve su one sad skoncentrirane u ovaj medišni prostor. Gore će tek sad možda kroz dan, dva, nešto pčela izaći mladih van koje će biti prisiljene da idu sakupljati nektar, jer će osjetiti da su ostale bez pčela sabiračica. I takva situacija evo traje do kraja bagrema, s time da treba kontrolirati težinu i još eventualno dodavati sljedeće nastavke za unos nektara i meda. Evo, u ovom slučaju ćemo pokazati vaganje košnice, odnosno unos meda. Imamo jednu jednostavniju vagu domaće izrade, kao što ona je iz dva dijela na teleskop, tako da se može čak i podešavati po visini i da se može staviti u osobni auto i voziti od terena do terena. Njezini osnovni dijelovi su ovaj stalak dole kao donji dio i ovaj gornji dio sa ovim vitlom. Na tom vitlu se nalazi ova sajla i na njoj ova dinamometarska vaga, koja baš nije ono izrazito precizna, ali može poslužiti, pogodna je što nije skupa, tako da bi ovo bila jedna od jeftinijih vaga s kojom bi se pčelari mogli poslužiti. Imamo tu još jedan dodatak da možemo zakočiti to ako bi željeli da to ovoga ostane u nekom položaju. Pa evo, sad ćemo pokazati kako to izgleda na ovoj košnici ovdje. Na košnici se mora nalaziti traka za koju ćemo mi zahvatiti s ovom vagom. Evo, vagu stavljamo sa zadnje strane, dakle sa zadnje strane ju stavljamo
košnice. Sa vitlom spuštamo vagu do ove trake. I podižemo cijelu košnicu u trak. I kad se ona odigne od zemlje, očitamo vrijednost. I po njoj možemo znati da li je vaga u plusu ili u minusu, ili koliko su u jakoj paši te košnice donijele. Po izvršenom vaganju spuštamo košnicu na njezino mjesto. Vagu maknemo. I možemo, dakle, s ovom vagom možemo vagati više košnica, tako reći cijeli pčelinjak. Osobito bi bilo zgodno u jesen da se ne mora svaku košnicu otvarati, pregledavati, nego bi se svaka košnica mogla izvagati. S time naravno da bi trebalo samo traku oko košnice staviti, što mislim da bi bilo daleko jednostavnije nego u svaku košnicu ovoga otvarati i vaditi okvire i donositi odluku koliko ima zalihu i koliko bi joj trebalo. Dizalica je također teleskopska, ovaj gornji dio se može spuštati i dizati prema potrebi. Također je iz dva dijela, donji dio je ovaj stalak, gornji dio je ovaj nastavak sa ovim vitlom i ovom ručkom. Tu je gore jedna kočnica napravljena da to može se zablokirati, da stoji u određenom položaju. Na ovim trakama visi ova jedna hvataljka koja se sa vicima stegne na željeni nastavak i drži taj nastavak i možemo podignuti taj gornji dio košnice na koju želimo visinu. Evo, to ćemo pokazati na ovoj košnici. Dakle, krov moramo maknuti. Tu dizalicu također stavljamo sa zadnje strane oko košnice. Sa vitlom spuštamo tu hvataljku na željenu visinu. Evo, ovdje ćemo, gornji nastavak ćemo dizati. I dakle, treba sad hvataljku stegnut na sanduh. To bi se dalo još sa leptirima. Zgodnije, u ovom slučaju ćemo još ključe malo pritegnut. I malo bi moramo nastavak odlijepiti samo. Kad smo to napravili, možemo ga dizati u zrak. Evo, koliko god želimo visoko. I možemo ga zakočiti i ostaviti. Evo, nastavak stoji. Mi možemo dole i gledati. Dakle, u ovom slučaju mogli bi i nastavak drugi ubaciti. Med je zreo za vađenje kada je bar 2/3 poklopljeno. Dakle, onda se smatra da je dobro izventiliran i da je zrel i može se vaditi, da nije velika koncentracija vlage u njemu. Evo, vidimo, ova strana je skroz zatvorena, a ova je više od pola. Dakle, to je okvir koji se može slobodno vaditi i vrcati. Pripremamo se za oduzimanje bagrema. U ovom slučaju imamo jedan ometač sa dlakavim četkama i sa elektromotorima. Dakle, to nam je pomagalo za oduzimanje pčele, odnosno otresanje pčele sa okvira. Na ometaču se dole nalazi jedna ladica u koju pčele padaju i koju na kraju izvlačimo i pčele vraćamo u košnicu. On radi na 12 V na akumulator od auta, evo, ovako se vrti. Na prekidač ga uključujemo i isključujemo. To su dva motorića, jel? I dosta je ovako praktična stvar za oduzimanje meda. Ovdje imamo košnicu sa 3 medišta i jedno plodište. U našoj tehnologiji rekli smo da maticu prije bagrema stavljamo gore i sad nakon bagrema uzimamo med i vraćamo košnicu, ajmo reći, u prvobitno stanje. Odnosno, pripremamo je odmah za sljedeću pašu, to jest pašu kestena ili livade. Pripremili smo si još jednu pomoćnu podnicu, te trebali bi imati jedan sanduk sa lijepim svjetlim sačem, odnosno sa 9 okvira, i jedan sanduk sa tamnijim sačem, malo prerađenim, ne jako tamno, negdje je malo bilo legla.
to će nam biti kao drugo plodište za našu maticu. A ovi svijetli 9 komada će biti kao medište. Matičnu rešetku nećemo upotrebljavati, to je važno naglasiti. Evo možemo pristupiti oduzimanju meda. Otvaramo košnicu. Ovdje imamo plodište gore. U ovom slučaju matica nije dole uspjela, dakle obrađujemo samo slučaj kada je jedna matica i to u ovom gornjem nastavku. Odvajamo gornji nastavak od mreže, stavljamo na ovu pomoćnu hodnicu te skidamo i ovu mrežu. Nju bi mogli otresti i u ovo plodište da nam to nije u ometaču sve. Malo ćemo ovako stresti u pčelu. Mrežu odbajamo. I sad tu imamo onih 9 okvira sa medom. Malo ih oslobodimo. Ovako oduzimamo med. Dakle, kad smo izvadili sav med, maknuli donju podnicu, sve oslobodili smo mjesto gdje ćemo sad vratiti onu maticu što je bila u najgornjem nastavku. Dakle, matica sa svojim plodištem dolazi dole. Na nju, dakle, moramo pripremiti za sljedeću pašu, pošto je puno peluda ako idu na kesten, njoj nije dovoljno jedno plodište. Mi matici dajemo dva plodišna dijela. Dakle, dobiva onaj sljedeći nastavak u kojem smo rekli da su malo okviri prerađeni ili tamni. Evo ovdje ima i malo peluda nešto na ovome, ali to sad nije potrebno preko. Ako ide na pašu kestena, jedino ako ide na livad, onda može imati. Dakle, ovako okviri da su malo, gdje je zašlo jedno, dva generacije legla, to je matica vrlo rado prihvaća. Jer sad ne bi bilo dobro u kestenu ni stavljati samo svjetlo faće u taj drugi nastavak, jer ona već pomalo izbjegava dalje svjetlo faće, što je osobito bitno i za zimu, da se to svjetlo faće ne nađe u sredini legla. Ako ga već moramo staviti, onda na bok ga staviti. A u sredini da gledamo da bude faće koje je malo prerađeno. Tako zvano toplo faće. Na njega dolazi nastavak sljedeći za koji će služiti kao medišni, u njemu je 9 okvira. To su sad sve svjetli okviri. Tu matica nerado polaže i druga stvar, okviri se stavljaju 9 gore, malo ih raširimo. Dakle, stavili smo gore 9 okvira. Evo dva ćemo samo malo jedan izvaditi van dok ove pčele stresemo u taj prostor unutra da se one lakše rasporede. Vraćamo ove okvire na njihovo mjesto. To bi pokrivamo košnicu. To bi dakle bila košnica koja je spremna za sljedeću pašu. I mi s njom nemamo više nikakvih problema do vrcanja kestena. Kontrolirati vagu, unos, drugih poslova s njom više nema do vrcanja kestena. Složena je košnica, može i rekli smo može i na livadu ako ide isto tako. Jer one će imati na raspolaganju dva plodišta i treći ovaj sanduk sa svjetlim svačem kao medišni dio. Tu će u biti onaj višak meda kojeg mi slobodno uzmemo
iz te košnice. Dakle, idemo za vađenje meda ubaciti bježalicu da odstranimo pčele iz medišta. To ćemo napraviti na sljedeći način. Maknemo krov, stavljamo ovu našu dizalicu sa zadnje strane košnice, spuštamo je na željenu visinu, dolje, stežemo hvataljku, malo ćemo je još dotegnuti s ključem. Nastavak moramo malo odvojiti i dižemo to gore do željene visine. Kad smo digli nastavak gore, mi moramo zbog odlaska ovih pčela u donji dio košnice staviti jedan prazni nastavak. Na njega stavljamo ovu bježalicu, ovo je lesonitna sa plastičnim ovim otvorima kroz koje će pčele se povući prema matici. Vraćamo ovaj medišni nastavak na njegovo mjesto. Desnom rukom spuštamo, s lijevom si malo pomognemo da to sjedne na određeno mjesto, što točnije, otpuštamo ovu hvataljku. I vlačimo je i maknemo. Ovakav slučaj sa bježalicom treba da bude najmanje 24 sata. Dakle, jedan dan ostaviti, najmanje jedan dan da ovako stoji i nakon jednog dana se može doći i skinuti gornji dio sa medom. Pčele bi trebale biti odstranjene. Evo, nakon 24 sata, dakle prošao je jedan dan, možemo pristupiti oduzimanju ovog gornjeg nastavka sa medom. Otvaramo košnicu. Evo, vidimo već gore da pčele nisu prisutne, skidamo hranilicu. Dakle, možemo ovo medište odvojiti. Skidamo bježalicu. Evo, vidimo da su pčele se povukle u taj treći nastavak, da su u trećem nastavku. Krajem 7. mjeseca, ili bolje rečeno poslije vrcanja kestena, pristupamo prvi puta tretiranju zajednica protiv varoje. Dakako, prije bi se trebali uvjeriti dijagnostički kako je stanje u košnici, ali u svakom slučaju to vrijeme varoa već uzela maha i treba se s njom nositi. Možemo izabrati više vrsta sredstava s kojima ćemo ovoga to raditi, od mliječne kiseline pa do razno raznih letvica. Evo, u ovom slučaju mi ćemo pokazati isto slučaj sa letvicama. Imamo letvice, prvi puta stavljamo po dvije letvice na košnicu od dva nastavka. Ako je jedan nastavak ili nukleus nekakav, onda samo jedna letvica. Dakle, pristupit ćemo otvaranju košnice. Dimit ćemo malo pčele. E sad bi bilo zgodno da mi znamo gdje je leglo. Letvice stavljamo obično između druge i trećeg okvira
ili trećeg i četvrtog. Ja to obično radim između trećeg i četvrtog. Lagano pustimo letvicu da ona sama legne dole, ne ugurat da ne bi oštetili maticu. Tako da ona sama se utopi dole. I ta letvica ima, ona stoji unutra bar 20 dana, 21, tako da jedan cijeli ciklus uhvati. Sljedeće tretiranje ćemo izvršiti prema potrebi nakon mjesec dana. Jer sad je to vrijeme kada će matica sve manje nest, a varoa će biti sve više. Tako da tu trebamo biti sad oprezni, sad je najopasnije vrijeme da varoa napravi štetu našoj pčelinjoj zajednici.